Neprijatelji, strah, sjena smrtna spominju se i u prvom i u drugome čitanju, a Bog najavljuje da će nas od toga osloboditi, da će nam sagraditi dom, da će nam dati mjesto gdje ćemo prebivati i da će blagosloviti naš život, naše potomstvo, da će nam dati mir, da mu služimo u miru. Ivan Krstitelj je Zaharijin sin, pred čijim rođenjem njegov otac klikće ovaj hvalospjev kojega crkva svakog dana ponavlja u službi jutarnje. Ivan Krstitelj, čiji život gledajući otkrivamo kako se u našemu životu može dogoditi da nastupi spasenje, da budemo oslobođeni od neprijatelja, od straha i da uđe duboki mir u naše živote, da Božji blagoslov siđe na nas, na naše obitelji, na naše potomstvo. Što to vidimo kod Ivana? Kod Ivana vidimo ključno ono kad kaže on treba da raste, a ja da se umanjujem. Ivan je došao da Isusu pripravi put i svjestan je da kad Isus dolazi, kad Isus nastupa, da se onda Ivanova služba treba maknuti u stranu i prepustiti dominaciju Isusu. Ja nisam dostojan da mu odvežem remenje na obući. Ja krstim samo vodom. Ima onaj koji dolazi, koji će krstiti Duhom Svetim i ognjem. Ja nemam u sebi snagu Duha Svetoga. Ja nemam taj oganj. Zato sam mlak. Zato sam nesiguran, plašljiv. A ima onaj koji je pun Duha Svetoga, koji je pun žara Božjega. On dolazi. On se treba roditi. Njegovo rođenje ovoga dana, kad ovaj dan bude izmicao kraju, mi ćemo već slaviti. David u prvome čitanju hoće sagraditi Bogu dom, kako smo negdje prije ovom došašću već razmišljali. David hoće najbolje. Ti i ja, brate i sestro, hoćemo najbolje. Htjeli smo najbolje u ovome došašću. Koliko smo uspjeli, svako od nas zna, iako iskren vidjet će da nije sigurno uspio potpuno, jer evo, potpunost nam u ovome životu izmiče, ali Bog hoće našu želju, hoće našu spremnost. Bogu je neizmjerno drago kad mi želimo njemu pripraviti put, pripraviti mjesto. Gospa u jednoj poruci kaže kako je milosrdna ruka jednoga dobrog pastira njoj i Josipu pokazala špilju nakon što su joj vrata imućnika u Betlehemu bila zatvorena. Kako malo je trebalo da se pomogne svetoj obitelji. Pastir je znao gdje je spilja i rekao je pođite onamo. Nije imao vjerojatno što drugo, nije imao mogućnosti da bolje iziđe ususret potrebi trudnice pred rođenje svetoga Josipa, nego je učinio to što je mogao, ali je učinio sa srcem i to je bilo sve što je mogao. Kao i ona 2 novčića udovičina u hramu, ona je u ta 2 novčića, koliko god se to bankarima ovoga svijeta činilo mizerijom, učinila sve što je mogla i to je Bog silno blagoslovio. Isus se radovao tomu. Jesmo li ti, ja, brate i sestro, spremni dati naša 2 novčića i kao pastir učiniti ono što možemo da bi Isus našao mjesto? Jer badava nam naši imućni apartmani, kuće, automobili i ne znam što drugo, ako oni ostanu prazni, ako u njih ne primimo Isusa, onda je to mjesto straha, tjeskobe. Badava čak i roditeljima kad se fokusiraju potpuno samo na svoju djecu, na njihovo zdravlje, na njihovo školovanje, na njihovu budućnost i djeca im mogu postati ropstvo, idol. Ako oni u svoj odnos s djecom ne prime Isusa, ako u djetetu ne ljube Isusa, ako djetetu ne daju slobodu Isusovu i ne puste Isusa da ih preko njih ljubi, tek tad i roditelj prima za svoje dijete onaj puni blagoslov. I onda Bog dolazi i kaže, ti si htio mene u svojoj prisutnosti, u svome srcu, u svojoj obitelji. Evo ja ti sad dajem sve što si sam steći nisi mogao. Ja tebi činim dom kao Bog Davidu što kaže. Evo Ivan je najmanji koji se rodi od žene, ali je velik, najveći od svih proroka, kaže Isus.
Bog to tebi želi reći ako mu otvoriš srce, obitelj, kuću, svoje odnose, svoj pogled i plan za budućnost. Bog hoće od tvojih talenata napraviti mjesto svoje prisutnosti. Bog hoće od tvoje spilje koja nije baš ugledna i nije najbolje namještena za trudnicu koja ima roditi, nije rodilište, ali Bog od tvoje špilje ako mu staviš na raspolaganje, a to je tvoja bijeda, to su tvoje nesavršenosti, padovi, to je tvoja grešnost, ali ako ti hoćeš to predati Bogu i kazati, evo dođi kod mene, ja ti drugo nemam, što imam dajem ti. Paučina, prašina, nisam sve uspio pripremiti u svojoj duši, ali ja te hoću, Isuse, dođi, Isuse. I onda Isus kaže, ja tebe hoću, ja ću od te tvoje špilje učiniti betlehemske jaslice. Ja ću iz te spilje zasjeti svjetlom koje će obasjati sve vjekove. Zar nam nije milije okupiti se oko špilje u kojoj ćemo večeras staviti Isusa, uživiti se u to kao što je Sveti Franjo i mnogi sveci, kroz meditaciju, kroz duboko razmatranje i kontemplaciju i ući, naći se među tim pastirima, među svetom obitelji, donijeti svoj dar, pokloniti se i pustiti da nas obasja svjetlost koja nije od ovoga svijeta. Nisu to najbolje LED rasvjete koje na daljinski možeš paliti i mijenjati im boje. Nisu to najskupocjeniji apartmani, hoteli sa 5 ili ne znam koliko zvjezdica. To je spilja, ali u njoj je Isus. Tvoj život, tvoji odnosi, ako je u njima Isus, ako ih primiš, bit će najljepši na svijetu. Bit će blagoslovljeni. Ti ćeš imat mir, imat ćeš hrabrost, imat ćeš zaštitu. Nećeš se bojati neprijatelja, nećeš se bojati ni đavla, nećeš se bojati ni virusa, nećeš se bojati budućnosti. Imat ćeš zaštitu. Bićeš pun Isusa, pun smisla, pun ljubavi, pun radosti. I moći ćeš kao takav ići ovim svijetom i donositi mu ono što mu najviše treba, htio on to priznati ili ne. A to je Isus Krist, jedini njegov spasitelj koji dolazi i koji nam donosi istinski život, ozdravljenje, mir, zaštitu, spasenje i radost.